Slavodobitno na zvaničnoj Facebook stranici Demokratskog fronta promoviše se izbor novih predsjednika mjesnih zajednica širom Nikšića. Iako su mnoge dugo bile u nelegalnom statusu, sada je do njih stalo i poziciji i opoziciji. Ovo je jedno od mjesta gdje su na izborima za predsjednika mjesne zajednice sijevale varnice. Kako saznajemo, do incidenta je došlo i na Lukovu i u Petrovićima. A mirno i u demokratskoj atmosferi protekli su izbori u mjesnim zajednicama Ozrinići i Vraćenovići, tvrde novoizabrani predsjednici. U Ozrinićima je izabran DF-ov kandidat, a u Vraćenovićima predstavnik demokrata. Doživljavate kao političku pobjedu nad DPS-om ili kao priliku da promijenite nešto u korist ljudi koji ovdje žive? Doživljavam kao političku pobjedu jer previše je dugo trajalo i jednom se znači morala ta saga završiti. U svakom slučaju biti bolji od njih, po svim osnovama. Pravda je nad nepravdom, a ne pobjeda nad DPS-om. Zato što je sve što je činilo prethodnu vlast bila nepravda. Radit ćemo sve na tome da svaki mještani mjesne zajednice Vraćenovići osjeti boljitak. Iz prethodne DPS vlasti nijesu odgovorili na naše pitanje da li su upravo oni mjesne izbore pretvorili u presudne političke događaje, već svu odgovornost adresiraju na aktuelnu Nikšićku vlast. Podržali smo odluku o mjesnim zajednicama i prihvatili odgovornost što ranije nisu organizovani izbori za predsjednike tamo gdje im je istekao mandat. Očekivali smo da se u fer atmosferi i bez tenzija organizuju zborovi, ali nažalost to se pretvorilo u političku borbu gdje se svađaju komšije, braće i prijatelji i u kojoj glavnu riječ vode ljudi koji nisu iz tih mjesnih zajednica, već se po nečijem nalogu pojavljuju na zborovima. Rojević i Vujović poručuju da komšije neće gledati po tome ko je za koga, kao i da neće uzurpirati funkcije. Zadržat će se onoliko koliko oni budu željeli i koliko budemo dobri u svom poslu. Kažu da su mjesne zajednice u stvari mjesta iz kojih dolaze sigurni glasovi. Nećete gledati ljude po tome ko za koga glasa? Ne, apsolutno. Gledat ćemo ljude, odnosno vodit ćemo računa o svakom čovjeku bez obzira kojoj stranci pripada. Ta funkcija je volonterska funkcija. Nema nekog previše značaja, samo što savjet i predsjednik mjesne zajednice, znači, treba da rade u korist mjesne zajednice, da nešto napravimo i da to bude jedna lijepa priča za buduće generacije. Posla će, kažu, imati, a prvi zadatak im je obnavljanje mjesnog doma. Iz nadležnog opštinskog sekretarijata navode da su od ukupno 34 mjesne zajednice organi formirani u 17, a da će u ostalima to biti učinjeno do kraja maja.